Dobar vam dan, poštovani gledatelji, prijatelji duha ekumenizma i međureligijskog dijaloga. Dobrodošli u Ekumenu HTV-a. Suvremeno hrvatsko društvo i dalje teško prihvaća pluralizam svjetonazora, još uvijek dajući prednost monopolu većinske crkve, iako demokracija i sekularna država jamče jednakost svih uvjerenja. Kakav je odnos između religije i ateizma, to jest odnos između teista i ateista? Je li ateističko-agnostički svjetonazor jednako pravan onom religijskom? Središnja je tema ekumene o kojoj ćemo razgovarati danas s našim gostima. Tu je profesor Radagoj Trebić, katolički teolog, publicist. Dobrodošli, profesore. Hvala lijepa. I s druge strane, profesor dr. Milan Polić, predstavnik Protagore, udruge za religiozne i religiozne osobe. Je to znači nevjerničke? Objasnit ću kasnije. Prije svega htio bih pozdraviti vaše gledatelje. Hvala vam što ste nas pozvali ovdje. I jedan mali ispravak. Ja jesam bio predsjednik Protagore, predsjednik Protagore u prethodne 3 mandata. Sada sam samo član koji ovdje mogu predstavljati Protagoru. Tako je. Ali i kao filozof i ateist, naravno. Otvoreno, direktno. Hvala vam lijepa, profesore. Dakle, došli iz Medolina ovoga trenutka. Tako je. I također u tokom emisije uključit će se nekoliko predstavnika vjerskih zajednica koji će postaviti pitanja našim gostima, pa ih i očekujem. No, odmah, radi određenja pojmova, profesor Rebiću, dakle, ateizam i religiozan nevjernik. Naspram ateizam, religiozan i nevjernik. Vaše poimanje, evo ovih distinkcija, značenja, pa onda vi, profesor. Nevjernik je... Ateist, nevjernik, dobro. Da, ateist je osoba koja ne vjeruje u Boga i iskazuje, priznaje da Bog ne postoji. I razlikujemo borbeni ateizam i neborbeni ateizam. Borbeni ateizam, on se naprosto bori protiv onih koji vjeruju u Boga, dokazujući da Boga nema. Da, takav je bio u vrijeme komunizma. A drugi je intelektualni ateizam kao svjetonazor, to jest jednostavno živi kao da Boga nema i u Boga ne vjeruje. Dobro, ateizam, religiozan i vjernik? Teizam je svjetonazor koji vjeruje u Boga, u opstojnost Božju. A teisti su onda kršćani, židovi, muslimani, svi vjernici. Teisti je opći pojam. Hvala lijepa. Profesore Poliću, koje je vaše objašnjenje, pristup? Ja bih odmah morao ovdje jednu malu ispravku. Ovo što je profesor Rebić rekao, to je jedan već religijski diskurs koji polazi od toga da onaj tko nije naš, taj je zapravo protiv, pa onda onaj tko je ateist. Ateist doslovce znači biti bez Boga ili ne biti s Bogom, ali to ne znači biti protiv Boga. A to zato ja rekao da postoji borbeni ateizam. Sve sam ja potpuno razumio. Ali ateist doslovce onaj tko dakle je bezbožnik ili nebožnik, on ne tvrdi da Boga nema, on samo odbija prihvatiti da Boga ima, a da za to nisu izneseni dokazi. U tom smislu, ovo što je kolega Rebić rekao, borbeni ateisti, to su zapravo antiteisti koji tvrde da Boga nema, pri čemu oni zapravo zapadaju po meni u istu pogrešku da tvrde nešto što se dokazati ne može. Dobro, profesore, iz toga onda kakav je zapravo svjetonazor jednog ateista ili agnostika, ako hoćete, iako je distinkcija... Razlika je velika, prvenstveno opet agnostici su u biti ateisti koji su pristali na ovaj religijski diskurs. Jer kad on kaže da je agnostik, on time želi reći da ne može spoznati ništa o Bogu, ali agnostik je onaj ko odbija mogućnost spoznaje i istine. E sada, ako vi istinu pojmite kao Boga i put do istine spoznaju Boga, onda u tom diskursu se kaže da je neko agnostik zato što ne zna o Bogu. Ali ja, na primjer, ne znam o Bogu kao ateist, ali nisam agnostik jer mislim da je spoznaja istine moguća. Samo za mene spoznaja istine nije spoznaja Boga, nego nečeg drugog. Hvala lijepa, profesore, doista. Profesore, iz ovoga, zašto onda konflikt toliko? Jesu ovo dio metralno suprotne pozicije, kad gledamo čovjeka, ateista, ateistu. Od toga tata jedna netrpeljivost prema ateistima u našem pretežnom vjerničkoj javnosti. Ne bih rekao da postoji neki sukob između jednih i drugih ili netrpeljivost, jer zapravo ateisti i agnostici
sa vjernicima nemaju nešto oko čega bi se oni borili, u čemu bi oni iskazivali neku netrpeljivost. Često puta se u društvu niti ne zna tko je religiozan, a tko nije religiozan, odnosno je ateist ili ko je agnostik. Velim, često put se to u društvu naprosto ne zna. Ljudi žive, rade, razmišljaju, razgovaraju, a da često ne dolazi u pitanje niti Bog, niti religija. Profesor Poliću, što kažu vaša istraživanja zapravo? Je li ili jamči li ova sekularna država jednakopravnost, to se rekao, bude i svjetonazora i uvjerenja? I kakav je odnos prema tej se? Kako je vaše iskustvo? Nažalost ne. Država po Ustavu je sekularna i po Ustavu ona bi svima trebala jamčiti ista prava, neovisno o tome, dakle, kakvo im je sveto poimanje, jesu li oni religiozni ili ne, ali nažalost nije tako. Ja ću ovaj puta malo drukčije početi nego inače, pa ću reći ovako. Nas, udrugu Protagora, ali i druge Protagore često optužuju da iz državnog proračuna izvlačimo nekakav novac. Ovo mi je prilika da kažem da Protagora do sada iz državnog proračuna nije primila ni jednu jedinu lipu. Ali ne samo da nije primila ni jednu jedinu lipu, nego tu sada već na zakonskoj razini, dakle na pravnoj razini, postoji određena diskriminacija. Sve vjerske zajednice po zakonu o vjerskim zajednicama imaju pravo na potporu iz proračuna, dok recimo Protagora, budući nije vjerska zajednica, a ni druge takve udruge, nemaju pravo na tu potporu. Dakle, u startu mi smo već različiti. Oni koji nastupaju s jedne religiozne pozicije imaju pravo na potporu, oni koji nastupaju s jedne ireligiozne pozicije nemaju pravo na potporu. Ili primjerice, nešto što je protuustavno i svakodnevno svi u to, da velim, gledaju i ne žele vidjeti. Primjerice, ja kao ateist ili bilo koji ateist ne može postati predsjednik Republike Hrvatske. Zašto? Iz vrlo jednostavnog razloga. Jer ne može položiti prisegu predsjedničku. Jer predsjednička prisega kaže na kraju, tako mi Bog pomogao. I ja vjerujem, možemo uostalom pitati kolegu Rebića, bilo on dao prisegu u kojoj bi rekao i tako mi Perun pomogao, ili tako mi Allah pomogao, ili tako mi nečastivi pomogao, ili nešto. Vjerojatno ne bi, je li tako? Čuli ste i pitanje. Dobro, tu ima mnogo stvari koje ste vi sada izrekli, koje nisu točne. Prvo, što se tiče udruga. Sve udruge dobivaju iz državnog proračuna pomoć. Sve udruge, bez obzira bile one ateističke ili teističke. Linić ne pita nijednu udrugu jesi li ti ateistička ili teistička, nego jednostavno plaća. Preko 1 milijardu kuna dobivaju udruge iz državnog proračuna, to je neki dan rekao ministar Linić, sasvim jasno i glasno. Prema tome, to je prvo. Drugo, što se tiče biti predsjednik. Predsjednik u ovoj državi, našoj, može postati svaki građanin i građanka. Bez obzira na vjeroispovijest ili ne vjeroispovijest. Bez obzira polagao on kakvu zaslugu ili ne. Da, točno, niste vi dužni. Vi možete položiti zakletvu vjernosti Hrvatskoj državi. A ne morate reći tako mi Bog pomogao. Ne morate to reći. Dobro. Da bismo nastavili diskusiju, profesore, možete zadržati trenutak. Imamo baš ovdje zabilježenu prije inauguracije što mi je rekao predsjednik Republike, zašto se opredijelio da bude agnostik. Ajmo poslušati pa ćemo nastaviti baš na ovoj razini. Evo, pogledajmo prilog. Kad vas pitam zašto ste se deklarirali kao agnostik, a ne recimo kao kulturološki katolik po tradiciji i tako dalje. Evo, demistificirajte. Pa evo, ja sam naprosto rekao to što jesam. Ja sam smatrao da ne mogu ući u izbornu utakmicu ne govoreći građanima istinu. Sasvim sigurno bi bilo lakše u izborima da sam rekao, gle, ja sam katolik jer ja zaista slavim i Uskrs i Božić sa svojom obitelji. Odem kada je to prilika, odem i u crkvu. Kada je to naravno dio mog poštovanja prema vjernicima, bio sam i na Mariji Bistrici, na primjer, ali
ja moram reći svojim sugrađanima istinu. I mislim da svatko ko ulazi u izbore, a ne govori istinu, na kraju se pokaže kao nedostojan onoga za što se natječe. Mislim da je hrvatsko društvo pokazalo veliku zrelost. I katolici su pokazali veliku zrelost, jer na kraju krajeva velika je većina katolika, evo izabrali su agnostika, veliku zrelost pokazali su zapravo da razlikuju vjeru od svjetovnih poslova. To je velika stvar, Hrvatska se tu pokazala kao demokratska zemlja, bilo bi demokratska naravno da je katolika izabrala dapače. Međutim, evo, očito se biralo po nekom drugom kriteriju, a ne po vjerskom kriteriju i to je dobro. To je ovo pitanje sekularne države i pokazuje se da je Hrvatska zapravo dostigla u glavama, što je najvažnije, standarde sekularne države. Čuli smo, doktore Poliću, nastavljamo. Možemo i prije ovoga možda još spomenuti, profesore, i reagiranje. Moram ispraviti krivi navod. Gledajte, Zakon o izboru predsjednika Republike Hrvatske točno propisuje kako izgleda inauguracija i u okviru toga i prisega predsjednika Republike. Prema tome, to nije nešto što ja mogu ili ne, jer bi zakonom onda trebalo biti predviđeno da postoji opcionalno da se može ako hoće ili ne mora ako neće ta rečenica izreći. Međutim, u zakonu to nije. Znam točno, jer sam prisustvovao u takvim diskusijama u vladi. Vi tu rečenicu jednostavno možete ispustiti. Ma ne, ali u zakonu takva mogućnost ne postoji. U zakonu je prisega općenito, globalno, ali ne tako mi Bog pomogao. Ne, gledajte, kao legalisti mi se moramo pridržavati onoga što piše u zakonu. U zakonu bi moralo pisati opcionalno, može ako hoće i ne mora ako neće. Međutim, ako piše tako kako piše, onda se to mora izreći. Što se tiče novaca, isto vas moram ispraviti. Nije točno. Udruge ne dobivaju novac na način kao što dobivaju religijske zajednice, ono što se kaže po defaultu za hladni pogled, nego udruge mogu, ali ne moraju dobiti novac samo za projekte. Dakle, morate ponuditi projekt i za taj projekt, ako vam ga ministarstvo prihvati, vi možete eventualno za taj novac... To isto i vjerske zajednice. Vjerske zajednice dobivaju pomoć, neke ne dobivaju pomoć. I isto tako dobivate pomoć po nekim projektima koje imate. Ako vi kao vjerska zajednica nemate baš nikakvih projekata, škole, bolnice, Caritas, humanitarna pomoć, onda nećete niti pomoć dobiti na kraju krajeva. Profesore Poliću, možemo li sad malo... Ja bih ipak htio da naši gledatelji shvate. Naši gledatelji znaju to. Ne znaju. Projekti su jednokratni i podnose se na godinu, dvije ili eventualno do 5 godina. Ovdje se radi o nečem drugom. To je stalna pomoć koju vjerske zajednice dobivaju. One do duše to dobivaju pod opravdanjem da obavljaju nekakvu karitativnu ili drugu djelatnost, ali to nije nešto kao što recimo je neki određeni projekt koji vi u godinu dana morate napraviti, podnijeti izvješće za svaku kunu. Gospodine, ali ću vam opet reći, ako vi projekt imate, vi ćete dobiti pomoć iz proračuna. Apsolutno je tako. Hvala lijepa, profesor Poliću. Prema vašim istraživanjima, koji je postotak ateista? Imate neka poprilično aproksimativna? Molim vas, možete decidirano reći. Dakle, ovako, prije svega, žalosno je da mi još uvijek nemamo rezultate novog popisa i taj popis, koliko god je bio znanstveno, ali stvarno katastrofalno proveden, ja vjerujem da će on pokazati da je broj i religioznih u porastu. Naravno, to neće biti podaci koji odgovaraju stvarnom stanju, ali nešto će ipak pokazivati. Međutim, bolji od popisa su razne znanstvena istraživanja koja se rade zato što se one rade zaista anonimno, rade se na reprezentativnim uzorcima za razliku od popisa koji nije bio anoniman i koja mnogo točnije oslikavaju stanje u društvu. A ono je, stvar je ovakva. Mi zadnje što imamo zapravo to je ono što je rađeno 2008. a publicirano 2010. što su radili Gordan Črpić iz Centra za promicanje socijalnog nauka Crkve i Siniša Zrinčak s Pravnog fakulteta, pri čemu dakle imamo jednog čovjeka za kojeg se sigurno ne može sumnjati da bi bio pristran na štetu Crkve. Šta to istraživanje pokazuje? To istraživanje pokazuje da osoba koji nisu vjernici ima 2008. 15,7%.
Dakle, to je jedna brojka koja bitno odudara od onoga što se stalno... 5% se piše. Da, to bi trebalo provjeriti. 2,2% te ista. A recimo, profesore, kad bi se spojili ovdje i agnostici, koja bi to onda bila brojka? Ne, oni su već tu. Međutim, gledajte, ima nešto što još treba naglasiti. Ovo istraživanje, za razliku od popisa i loših istraživanja, je ipak solidno raščlanjeno. Tako da, na primjer, imate pitanja o religioznoj samoidentifikaciji, pitanja o slike o Bogu i tako dalje. I gledajte sada nešto što je vrlo bitno. Samo 42% ljudi se izjašnjava da postoji osobni Bog. Bez osobnog Boga koncepcija kršćanska, katolička jednostavno ne funkcionira. Pa ovako, profesore, koja je on... Dobro, ćete li na ovo replicirati? Mislim, to su nebuloza. Dobro. Šta je nebuloza? Ovo istraživanje? Pa ovo što vi govorite. Dobro, izvolite. Da, koje je vaše? Ok. Dobro, koje je vaše? To su već filozofska pitanja, da li je Bog osoban ili neosoban, kako ljudi vjeruju. Ljudi vjeruju u Boga. Eto, vjeruju u Boga. Kad vi sad pitate njega, a tko je Bog, što je Bog, kako je Bog? To je drugo sad. Pa Boga niko nije vidio. Dobro, profesore, ali prema ovome i dosadašnji poput stanovništva, je li vama adekvatna slika da se govori 87% katolika uvjerenih? Ili onih koji vjeruju, odlaze godišnje i tako vjeruju u one osnovne dogme kojih je negdje među 12 i 15%. 77% koliko već se građana Republike Hrvatske priznaje katolicima. Da li su oni to kulturološki katolici, koji puta jesu samo kulturološki katolici, ali su katolici. Da li oni svi vjeruju u osobnog Boga? To je drugo pitanje. Dakle, nisu vjernici. Ali su vjernici, tako je. Da li oni vjeruju u uskrsnuće mrtvih? Znači, i to je isto pitanje. Da li svi jednako shvaćaju šta je to uskrsnuće? Dakle, ako idete u pojedina pitanja vjerskih sadržaja, onda ćete imati različite odgovore već prema poučenosti. Mnogi naši vjernici, nažalost, nisu niti dovoljno poučeni, ali oni vjeruju u Boga. Dobro, hvala lijepa, profesore. Gledajte, kod nas je tradicionalno da ljudi koji su Hrvati smatraju da su Hrvati katolici i očekuje se da... Ima i Hrvata židova, ima Hrvata pravoslavaca, ima Hrvata protestanata, ima Hrvata i ateista. Ja to znam, ali to većina ljudi ne zna. To većina ljudi zna. I zbog toga se ljudi izjašnjavaju dobrim dijelom iz tradicionalnih razloga kao Hrvati. Bez koncepcije osobnog Boga nemoguće je zamišljati katoličanstvo, uopće kršćanstvo. Može gospodin Rebić pričati što god hoće, ali on dobro... Za mene Bog, osobni Bog, pazite. Vi znate kao ja, da ako nema osobnog Boga, vi se nemate kome obraćati. Vi možete biti... Pa za mene je Bog osobni Bog, oprostite. Pa da, naravno. Zato ja i obraćam Bogu kao osobnom Bogu. Pa naravno, ali kome se obraćaju ovi koji to ne smatraju da nema osobnog? Ma većina ni smatra da je to osobni Bog. Ma ne, pa čekajte, onda znači da ovo... Pa to nije većina ako je 15%. Ovo istraživanje laže, onda kaže u osobnog Boga vjeruje samo 42% ljudi. Dobro, to je velika brojka. To je isto velika brojka. Ovako, profesore, možemo li sada govoriti, ipak je 50 godina prošlo i od drugog Vatikanskog koncila koji je unio ipak jednu odrednicu dijalog, posebno sa nevjerujućima, sa ateistima. Pa je li se išlo tu korak dalje profesor Rebiću ili još tako u mjestu? Čini mi se po ovome da se jako bitno razilazimo. A gledajte, za dijalog je potrebno ipak imati neku zajedničku razinu, platformu. Ako vi u dijalog ulazite s nekim suprotnim, oprečnim pojmovima, onda je dijalog vrlo težak. Onda vam je dijalog gluhih, znate, i njemih. Za dijalog je potrebno već da se mi... Dobro, kako ga vidite ovoga trenutka? U redu, znamo teorijski što je, ali što ga vi ocjenjujete? U Hrvatskoj postoje dijalog. Dobro. Hvala lijepa. Evo, zanimljivo javljaju da se u emisiju izravno uključuje gospodin Marinko Šoša, starješina Novoapostolske crkve u Hrvatskoj, kojemu želim dobar dan i dobrodošli u Ekumenu. Dobar dan, ja vas pozdravljam i vaše goste u studiju. Pa, emisiju gledate, je li tako, gospodine Šoša? Gledam. Pa molim vas, ovoga puta, dakle, smo dali da ovi koji se javljaju telefonom iz ovih vjerskih zajednica da pitaju goste. Izvolite, vaše pitanje glasi. Moje pitanje glasi u vezi ovoga, baš što ste sada govorili o broju agnostika i ateista u Hrvatskoj, pa mene zanima ovako, da li bi taj broj bio isti takav ili veći kada bi u Hrvatskoj crkva plaćala, kad bi crkvi plaćali porez? Dobro, hvala vam lijepa. Vaše pitanje, hvala vam lijepa, gospodine Rebiću i gospodine Poliću.
Pa bilo je vremena u Hrvatskoj za vreme komunizma, kada vjernici nisu plaćali nikakav porez, nego su davali dobrovoljno. Dobro, govorimo sad o demokraciji, profesor. Jednako su bili katolici kao i Dobro, govorimo sada, profesor, o demokraciji. Da li bi bilo uputno po vama odrediti zakonski procedura da se odredi crkveni porez? Ko je vjernik, ko nije? Da se u tom pogledu, kao što imate, što slično, Austrija, što bi bilo kad bi bilo, to je meni teško reći. A dobro, što mislite o tome? Ovaj način, očito mnogi se bune da nije u redu. Što vi mislite, da je ili nije? Neki porez će morati biti. Ako neće plaćati porez kao vjernik, morat će plaćati porez kao humanitarac. Ili kao ateista, ili kao agnostik. Za projekte svoje će morati plaćati. Dobro, hvala. Profesor Poliću, što mislite? Moram ispraviti ovu informaciju. Istraživanja koja su rađena u vrijeme socijalizma pokazuju da je broj religioznih bio na razini 33 otprilike posto. Prema tome, to je velika razlika između onoga što se nama danas nudi 87,8. Dakle, to što se toga tiče. Što se poreza tiče, čvrsto sam uvjeren da bi se broj onih koji bi se odlučili plaćati takav porez smanjio. Da bi se broj bitno, mislite, smanjio? Bitno se ne bi smanjio, ali bitno se ne bi smanjio. Možda bi se nešto malo smanjio, ali bitno se ne bi smanjio. Jer mi imamo vjernike koji dragovoljno daju novac za crkvene potrebe. Recite mi, doktore Poliću, zašto još uvijek kad su ove teme na pitanju ateistički sustav i u demokraciji koja podrazumijeva i politički i religijski pluralizam, tako uvijek su zaoštreni odnosi? Koja je to sve posljedica? Kako to raščistiti? Kako uspostaviti neku vertikalu odnosa? Vrlo jednostavno. Zato što su tu u pitanju vrijednost, dakle radi se o vrijednosnim pitanjima koja duboko zadiru u život svakog čovjeka. Mi koji smo i religiozni u tom pogledu lakše bismo našli nekakav, da tako kažem, osnovu za razgovor s onima koji su religiozni, kad bi oni jednako na to bili spremni. Naime, gledajte, obično se viče relativizam, uzrok sviju zala. Ja sam relativist, što znači ova čaša je velika ako ju posmatramo u odnosu na zrno graha, mala je ako ju promatram u odnosu na uzgradu televizije. Sve u svijetu u kojem živimo je u nekom odnosu spram nas ili spram drugih stvari i na taj način mi svijet doživljavamo. U tom smislu ja sam potpuno svjestan da gospodin Rebić ima svoje vrijednosti, svoje razumijevanje svijeta i meni je to sasvim u redu. Ja ću živjeti svoj život, on nek živi svoj život i nećemo vrijeđati ni maltretirati jedni druge. Problem je međutim u tome što ja to mogu sebi dopustiti upravo zato što istinu gledam na jedan relativan način. Gospodin Rebić istinu uzima na jedan apsolutan način, za njega je istina nešto što dolazi od Boga i ne može biti ovako ili drugčije. Kratko rečeno, on svoju istinu na neki način smatra i mojom istinom. Da, ali gledajte, istina je stvar razuma na kraju krajeva. Ne samo istina Boga. Bog je istina, to je vjerski nauk takav. Bog je savršena istina. I mi moramo svoj život i svoje razmišljanje uskladiti s Bogom. A istinu ja spoznajem po svome razumu. I ja po svome razumu spoznajem da mora postojati netko iznad nas ili u nama, viša sila koji me stvorio, koji upravlja mojim životom. Nastavit ćemo, uključuje mi se još jedan predstavnik. Kada bi se to po razumu moglo dokazati, onda postojanje Boga ne bi bila stvar vjere, religiozne, nego bi to bila stvar znanstvenih dokaza. Dakle, možemo tu stati, profesore. I racio i fides je ovdje dosta važno. Povezati kao jednu poimanju, ali dobro, profesore, uključit ćemo još jednog predstavnika. Dakle, u emisiju se uključuje gospodin Leonardo Beg, pomoćni biskup starokatoličkog generalnog vikarijata Svetoga Metoda za Hrvatsku i regiju, kojemu želim dobar dan i dobrodošli u Ekumenu. Halo. Dobar dan. Poštovanje. Pratite emisiju, gospodine Beg? Halo? Da, kako ne, vrlo pozorno. Dobro, evo, molim vas, i vi pitajte, dakle, i vama je pružena prilika, vi pitate goste, izvolite. Dakle, ovako, ja bih postavio gospodinu sljedeće pitanje. Što mislite, da li javnim školama i ostalim sferama našeg društva upravljaju rimokatolički biskupi kao najjača politička elita
Oni bez reizbornosti kreiraju monolitni vjerski život, ne mareći za mišljenja ostalih vjerskih zajednica, kao ni za sva ostala javna mišljenja. Evo jedan primjer. Vrše pritisak na ministarstvo nadležno za javno školstvo, posebno po pitanju spolnog odgoja. Da li uvaženi gosti smatraju kako se time stječe dojam neoinkvizicijskog i nedemokratskog djelovanja Rimokatoličke crkve u Hrvatskoj, koja svojom isključivošću iskrivljuje širinu opće Rimokatoličke crkve kakvu je donio drugi Vatikanski koncil? Hvala lijepa, gospodine B. Bili ste konkretni i imamo za jednog i za drugog gosta. Profesor Rebiću, izvolite vi. Prvo, biskupi ne nastupaju kao politička elita. Uopće ne nastupaju kao neka politička stranka. Nego niti samo biskupi nastupaju, i svećenici nastupaju, i laici. Dapače, ovaj slučaj sa školskim odgojem o seksualnosti, to laici naši najviše guraju naprijed, a ne biskupi. Laici, baš sad mi momentalno ne pada na pamet kako se zove. Grozd, tako je. To su laici, prema tome laici se bore. I to je dobro, jer u crkvi kod nas trebaju se za kršćanske stvarnosti boriti laici. Crkva nije biskupi i svećenici. Crkva je narod Božji. Prema tome, sav narod Božji se mora u to uključiti. A na katoličkoj crkvi je naravno da odredi što je glede odgoja pozitivno, što nije pozitivno. Katolička crkva ne može prihvatiti jednostavno tako neke sekularne, liberalne postavke koje netko gura sa strane. Opet u ime svoga sekularizma i u ime svoga liberalizma i ateizma na kraju krajeva. Hvala lijepa, profesor Poličev. Ali javit ćemo gledateljima. Imaju još nekoliko, ako imaju vremena, postaviti kratko pitanje. Gledatelji poštovani na 6111-200. Izvolite, kratko čekamo. Čuli ste reakciju? Da. Gospodin Rebić je sam rekao, veli, crkva ne može prihvatiti neke sekularne vrijednosti. Pa i ne može. Pa gledajte, u tom jeste problem. Da moderne države od Francuske revolucije na ovamo su sekularne države, jer se pokazalo da vi ne možete osigurati mir, da vi ne možete spriječiti međureligijske i uopće ideološke sukobe ako država nije sekularna. Prema tome, sekularnost je temelj demokratskog uređenja države. Ali... Da, tako je. Dozvolite da završim. S druge strane, ljudi iz crkve, ja ću vam pokazati tekst, na primjer, gdje gospodin Kustić, uvaženi nekada urednik Glasa koncila, otvoreno kaže da je demokracija moguća jedino kao teokracija. Čujete, kad to neko kaže, ja ne znam je li on uopće zna šta je to demokracija, o čemu mi to ne moram ja posjedovati, pa se vreme teče. Ovo što ste sad rekli, to pitajte Kustića, pa s njime razriješite. Ali vi miješate sekularizam s nekim... Kakvi su odnosi? Kad se francuska vrednota francuske revolucije, sekularizam, jest upravo svjetonazor koji ne dira osobne svjetonazore. On, dakle, kao takav sekularizam se temelji na da imaju svi ljudi jednaka prava glede svoga svjetonazora. Vi ne možete ni u ime svjetonazora sekularizma nekome nabacivati ili nekoga uvjeravati u neki suprotni. Sekularizam je jednostavno otvorenost prema svima, bez obzira. Dakle, tu se slažete. A ovdje kad je riječ o javnim školama, profesor, ovdje je bilo više pitanje gospodina Bega. Dakle, koliko imaju utjecati mogu... Da to razjasnimo. Izvolite. To je sasvim jasno da crkva kao takva nema nikakvog direktnog utjecaja na školstvo, niti na ministarstvo izobrazbe, obrazovanja, športa i tako dalje. Nego putem svojega odgoja Katolička crkva vjeronauk u školama nudi samo svojim vjernicima, ne vama, niti vašoj djeci. Katolička crkva u školama ima vjeronauk za svoje vjernike i to za one koji to hoće. Nisu ničim prisiljeni, da se razumijemo. Dakle, tu je sekularizam. Pa nažalost, ni to nije točno, jer vjeronauk... To je točno. Ma nije, gledajte, to je problem između vas i mene, što vi govorite apsolutne Božje istine, a ja pokušavam razgovarati kao netko koji ima samo svoje ljudske spoznaje. A ne možemo apsolutne Božje istine rušiti. Dajte, molim vas, pa naravno, to je vaš problem, što vi hoćete da ja moram prihvatiti vaše istine kao apsolutne. Ne mora vas uopće ne sili. Ma gledajte, činjenica je da je vjeronauk u školi
Ne kao izborni predmet. Zakon definira izborne predmete kao predmete koji moraju nužno imati alternativu. I vi dobro znate da je HDZ... Pa imaju alternativu. Nema, samo u srednjoj školi, u osnovnoj školi vjeronauk nema alternativu. Imate etiku. Pa nema to u osnovnoj školi, pa bojim se da niste informirani. Dobro, dobro. Gdje je izlaz? Molim vas, evo, nastavite. Izlaz je riječ o javnim školama, nije... Gledajte, što se toga tiče... Dobro, onda su u to vrijeme slobodna djeca. To, što se događa? Točno, roditelji se žale da im djeca su bez pedagoškog nadzora, dakle ne samo da im nije osiguran alternativni predmet, nego su potpuno prepušteni. Ali gospodine dragi, to nije problem crkve. To je problem škole i ministarstva škole. To da djeca nisu... Ali nemojte zato vi crkvi uskraćivati vjeronauk. Ne. Ona ima po Ustavu na to pravo. Eto. Čekajte. Da li će to biti prvi sat ili zadnji? Ne, oprostite. Crkva po Ustavu nema pravo na vjeronauk u školi. Crkva na vjeronauk u školi ima pravo po ugovorima koje je sklopila sa Svetom stolicom. A u Ustavu nigdje ne piše, ni u jednom zakonu, da bi ona imala pravo na vjeronauk u školi. Dobro, to već je, ali govorimo već u praksi, ali govorimo, profesore, kako zahvatiti i ovu djecu koja nisu... Gledajte, u prvom koraku... Moram još dodati, jer pa ovo sad bi bilo da su ugovori sa Svetom stolicom protiv Ustava. Jesu, oprostite. Vi previše usko stavljate Ustav. Oprostite, kad ste me već... Molim vas, halo, dobar dan, izvolite. Izvolite, halo. Čujemo se, halo. Nema. Da, bile... Kad ste me već potegnuli za jezik, jesu prosto Ustavni sud. Vi znate da su bile 2 zahtjeva za ocjenu ustavnosti na Ustavnom sudu i da se u oba slučaja Ustavni sud proglasio nenadležnim. Dobro, stanite. Dobar dan, imate pitanje, gospodine. Halo? Samo zato što iz političkih razloga nisu imali... Je li me čujete? Halo? Nemojte, molim vas. Je li me čujete? Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, gospođo, kratko imamo pitanje. Dobar dan. Pa imam kratko pitanje. Da li postoji mogućnost kao nekada da se vjeronauk vrati u crkvu, u vjeru koju neko hoće da se podučava? Jer u školi nisu sva djeca katolici. Dobro, ima i za druge konfesije, pravoslavne, islamske isto. I za djecu i za školu. Dobro, hvala lijepo, profesore. Kratko. Dobro da to do kraja velimo. Vjeronauk u školama je za katolike, za pravoslavne, za muslimane, za židove. Svatko ima pravo na vjeronauk. Svatko ima pravo. A gospodin rekao, da li da se vrati u crkve umjesto škole? Puno je za djecu jednostavnije da to bude u školi, a ne da tičkaraju od zgrade do zgrade. To je puno jednostavnije i pragmatičnije. Dakle, profesor, u sekularnoj državi, dakle, vi ne prihvaćate vjeronauku, nego što bi se bila alternativa po vašem mišljenju da zahvati sve onda đake? Pa gledajte ovako, bilo je predloženo, to je već predložila HDZ-ova vlada i ministrica u vladi, da se uvede, doduše možda malo pod pogrešnim nazivom, religijske kulture je bilo predloženo. Ja bih da se zove religijska kultura. Takav jedan predmet koji bi omogućio djeci da se upoznaju s različitim religijama i da steknu određenu kulturu. Primjerice, za mene je sasvim kao jednog intelektualca normalno da kod kuće imam ne jednu. Imam ja 2 Biblije, imam čak još jedan Stari Zavjet, imam Kuran, imam Talmud i meni je to sasvim u redu. Dobro, profesor, jedna rečenica. Pa to je upravo i vjeronauk. Vjeronauk je učenje o religijama, o raznim religijama, a najviše o vlastitoj religiji. Ali i o drugim religijama. Postoji sve vjeronaučne udžbenike sam ja pregledao. Biste li vi pristali da o kršćanstvu u školi naučava musliman? Pa zašto bi musliman to naučavao? A zašto bi katolik naučavao o islamu? Gotovo. Pa katolik na isti način i islam uči o drugim religijama. Dobro, gledajte, može, ali islam... Onda on ima svoj islamski pristup, a mi imamo svoj katolički pristup. Samo što su islamske države uglavnom teokracije, a ne demokracije. Idemo prema kraju smo. Mi imamo taj vjeronauk o drugim religijama informativni. Ne ide zatim da nekoga odgoji muslimanom ili židom, nego da mu da u svakom slučaju ovo je tema koju će se još raspravljati. Vama hvala doista, prijatelji i gosti, i vama, dragi gledatelji, vama puno hvala što ste sudili ekumeni. Ja za sljedeću najavljujem božićnu ekumenu 26. prosinca. Do tada svako dobro i vama, dragi gosti. Hvala još jedan put na pozivu.